Gotovo svaki dan u drugom hrvatskom mjestu Tomislav Karamarko, 25. rođendan stranke, koristi za motiviranje članstva u susret izborima. Glavna meta, vlada koju naziva nesposobnom i poziva na odlazak. U Hrvatskoj više neće biti valjda kad bi ostali još jedan mandat, niti jedno radno mjesto, pa su oni doista riješili nezaposlenost u Hrvatskoj, jer nas neće biti. Da li im je to želja ili su toliko nesposobni? To je enigma za mene. U govoru se osvrnuo i na kritike njegove retorike koju je i zamjenik predsjednika HDZ-a Drago Prgomet u nekoliko navrata proteklih dana ocijenio radikalnom i lošom. Da se ponašamo kao oni, da nam je svejedno što je 100.000, ne kula 50.000, 100.000 mladih Hrvata iselilo zadnje 3 godine iz Hrvatske. Kakvu retoriku trebam imati kad to čujem? Srce mi puca zbog toga, od tuge i žalosti. Da, najavio sam novi domovinski rat. Oni su rekli da pozivam na rat. Pozivam na rat za svako radno mjesto u Hrvatskoj. Pozivamo na domovinski rat za svako neobrađeno polje. Pozivam na domovinski rat za svakog mladića i djevojku koji danas razmišljaju da isele iz Hrvatske. Radikalna retorika, ponavlja Prgomet danima, mogla bi HDZ-u naštetiti u kampanji i pomoći SDP-u. Drago Prgomet je Nostradamus, vidim, dakle, moja retorika koja je samo iskazivanje domoljublja. Karamarko tvrdi, Prgomet ima pravo na svoje mišljenje, ali u stranci je sve više nezadovoljnih i otvara se pitanje kažnjavanja Prgometa. Neću tražiti ništa, ali čini mi se da već počinju traženje mnogih naših članova i naših stranačkih dužnosnika, pa ćemo vidjeti šta ćemo s tim. Za zamjenika predsjednika HDZ-a Prgomet je izabran iz tima Milana Kujundžića i od prvog je dana neželjeni član vrha HDZ-a. Nikada nije krio različite stavove, pa ni onda kada se javno protivio izbacivanju Jadranke Kosor. Mislim da je pluralizam mišljenja nešto što treba njegovati u svakoj stranci, pa i u HDZ-u. Drago Prgomet dugo je šutio i bio neprimjetan, ali je prije 2 tjedna javno kritizirao braniteljski prosvjed, te nakon toga nastavio kritizirati način rada Tomislava Karamarka.